Zajednica je bila tude kao, bilo je po 26 u kući i treba to na onoj peći u loncu jednom skuvat da se hrani. Je li bilo teško tada živjeti? Pa mogu ti kazati, više je ljubavi bilo već sada ovi, ja ne znam, falilo je dosta, znam dobro ovi nestašica i Božji dođe da nemaš kruva, da moraš ići začuvat 20 kila brašna, da možeš na Božić ono da dočekaš, pa teško je bilo. Ali bilo je puno više pjesme, druženja, znala se familija više, jedni drugima odlazi, a sad je nešto sve ugaslo, sve to nešto. Drugačije, ali drugačije sve. A imamo, ne znam šta nam fali, ne znam šta fali, ali nemamo ljubavi jedni prema drugima. Fali to. Bliskosti one. Pa o tome se radi. Mnogo toga je ovaj naš današnji sagovornik zapamtio iz svoje prošlosti i mogu vam reći da mu je bilo veoma drago što se je našao neko ko će prenijeti dio njegove baštine, kulture i načina života kojim se odrastalo u velikim zajednicama. Kao što ste čuli, riječ je bila o jednoj velikoj porodici, zajednici koja je u jednom trenutku brojala i preko 26 ukućana. Niko Blažević iz Bodarišta kod Brčkog je nasljednik i vlasnik stare porodične kuće u kojoj su njegovi roditelji dobili i othranili 13 djece, Nikine braće i sestara, a nakon njih još mnogo unučića i praunučića je u toj kući napravilo svoje prve korake. Očuvanost ove porodične kuće me je oduševila i ostao sam veoma prijatno iznenađen zbog svih autentičnih starih predmeta, namještaja i alata koji Niko i njegova supruga Ljubica redovno održavaju i čuvaju od zaborava. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Šadi. Niko. Televizija Tata Brada Srebrenika. Ja sam Niko. Niko Blažević. Blažević iz Bodarišta. Bodarište kod, znači Boće. Boće. To je kod Brčkog. Drago mi što smo vas pronašli. Vaš župnik nas je uputio vama. Hvala, hvala župniku. Kaže, hvala i vama. Ima veoma zanimljivu i priču, i istoriju, i kuću. Pa možete pogledati. Možemo pogledati. Znači, dobrodošli smo. Dobrodošli. To je ta kuća. To je ta kuća. Koliko je stara? 150 godina. 150 godina. Najmanje, možda i više. Znači, ovaj broj odgovara godinama. 156. 156 godina. A ti si ovdje stavio reflektor. Jel ti dobro sjao, jel da? Pa jedan još a taj nisam spojio. Kako vam je rasvjeta? Može? Može, može. Jako da uđo prošlost. Ko da prođe kroz vrijeme. Teško sad naći ovako ove... Ovako očuvano. Očuvano ovako da je... U originalnom, jel i neko... U originalnom kako je prije... Evo vidiš da gori meso ima sušice ko nekada. Nema previše, ali... Dobro, dotaknut ćemo se i toga. Tako je se živilo prije. Viš kako se dijete mjesto. To sam ja sad napravio skoro, nisam imao tu. Evo ga fijaker stari. Ostaja bez riječi. Pa šta ja znam, možda imate negdje još starije pa... Nije samo što ima starije, pazite. Naše ovdje područje je bogato različitim kulturama, vjerama, narodom. Svi imaju neke drugačije stare kuće i stare. Ovo ja nisam, iskreno, znači... Posjetio sam mnoge stare kuće, posjetio sam mnoge... To mi je otac i mati. Jo to? To mi je otac i mati, a ovo su nas 13, tu je i otac i mati ovdje. Vaši roditelji su imali vas 13? 13, evo nas svi imamo tu. Braće i sestara? Na 6 braći i 7 sestara. Smijem pitati koliko ih je živih još? Pa, tri nas brata umrla i jedna sestra. Znači, 9 vas još, da se ne urekne. Pa, tu mi je brat ovaj najstariji, on je 28. godište, još evo 2 puta ide dole kod sina. Koliko je stara ova gore fotografija? Pa ja mislim, prilično dosta je stara. Je ovo sve bilo vaše, sve autentično, niste vi nabavljali pa namještali ovdje? Vi ste odrasli ovdje? Pa rodili se i odrasli se, tu je nas 13, to nije bilo kreveta, to je bilo slama u ćošak, tamo slama, tu se prostre slama i jedno do drugoga ko sardine. Otac i mati su na krevetu, a ovo sve poreda se, ujutro ustaje, kako ustaje se, ide se za poslom, ostane koji se brinu, zgrnu slamu, ćošak, ponjavu, ovako ponjavu uzmu, baci na slamu da se ne vidi, tako da smo onda, tu se kuvalo i vani, i tu ove sinija bila, sa sinije se jelo, mala sinija bila za malu djecu, a velika sinija za odrasle, za velike. Smijemo i pitati koji ste godište? Ja sam godište 48. 48. Vi ste znači ovdje odrasli? I ja sam tu odrastao, ja sam, malo me iznenadilo kada sam u Austriji otišao, radio sam u Austriji pa sam tamo, u Arbasant otišao sam tamo, u taj Gemende nije, i kad sam pravio vizu i pitaj mene, jesi oženjen, jer koji jesam, koliko imaš djece? 3. A kaže, jel ti otac imao djece? Jeste. A koliko je imao? 13. On je stavao s rukama, ne znam, više je mašina. Njima je znači još tada bilo neobično. A gdje ti meni kaže meni, a koji si ti po redu? A nikada nisam pitao, nikad nisam razmišljao koji sam ja po redu. Pa minus 2, 11. 11. sam. Dobro je rekao, brzo sam odgovorio. Znači, još tada prije koliko to godina, vi ste išli tamo prije 50, jel godina? Prije 20 godina. A prije 20? Prije 20 godina sam, a to u Austriji tamo. A mislio sam da ste išli kao momak? Mora biti prije. Pa više i ja, ali ovo je bilo tamo kad sam izvedao pravio. Kad on imao 20 godina. Kad ste imao 20 godina. Pa ne, prije 20, unazad... Ta anegdota se je desila prije 20 godina. Dobro. Dobro, za naše krajeve realno znači i mi sve priče, mnoge koje smo radili sa osobama vaše generacije, ni ne iznenađuje nas znači ta činjenica. Mnogi su roditelji imali po 10, po eto, kod vas 13. Ja. Vi to konzumirate? Pa sigurno po čašku jedno. Vi trošite vi. Znači da se zagrijete malo za... Pa svaki dan živjeli. Malo za krv. Cirkulaciju. A flaša je izuzetno, znači, ne samo flaša, znači ovaj njen nosač, jeli, i taj gore, jesu to... Ovo mi je majka, Amerikanci kad su bili posle rata donaciju donijeli su iz Amerike, i to je bilo 40 dnija u Bodarištu ovdje i donaciju donijeli su i spavali su po kućama po 2, 3, bile i ženski, 3 žene su bile ovdje spavale s mamom mojom tude i tako su one slikale mene i mamu i oni su iz Amerike donijeli drugi puta ovu sliku i poklonili nam ovdje da imamo. Nažalost nisu živi, je li tako više? Ja. Roditelji? Mamo nije živa. Otac je živ? Ne, otac je živ. Ne. Dobro. Da mi recite, znači bila je tradicija za sinijom, ovako je bila tradicija, ali tako prije da se jede iz jedne posude, više kašika na jednu posudu. Samo je jedna časa, jedna posuda bila napoze i tu su svi jeli kašiku i jeli svi. Ove sam kašike iz Meksika, bio sam u Meksiku i ove sam kašike donio iz Meksika, neko drvene kaške, prije se jelo sa drvenim kaškama. Znači sliče na one kaške nekadašnje? Sliče, ali vidio sam tamo prodaju oni, ajde neko ponijeću iz Meksika. Kako ste završili u Meksiku? Ma, to je samo mora doživiti, ne mora se ispričati. Kako? Je moguće. To je samo tako. Nije poslovno bilo, nego? Ma ne, to hodočašće je bilo. Dobro, dobro, dobro. Svetište Gospago te lupe. I tako je najviše posjeti se preko cijele godine, preko svih svetišta, najviše posjeti se Gospago te lupe u Meksiku. I kod njih se znači može naći ovako tradicionalno posuđe? Ja, nisam siguran da mogu kod nas rekao, ajde uzet ću tamo i ponesemo tome. Da. Ali ove ostale zdjele posude su naše, autentične? Pa ovo su naše tude, sarinske, one posude i tako. Ova svinja je stvarno toliko stara? Pa dobro, čuvala je se, vjerovatno da ima dosta godina. Prošla je po njoj, vidi se kašika. Ona je starija, ona je još starija za djecu. Mala sinica. Mala sinica. Znači to je se izdvajalo prije, kažete, za djecu. Djeca u stranu. A odrasli i gosti. I gosti su isto jeli sa nama kašikama, nije bilo tanjira, tako. Ovako kao i ja, sad što sam sjeo i... Sve to, vilice, kašike, bile... Evo to smo mi gore, nas dvoja išli, to mi je supruga, sad tu bila. 50 godina bilo sad nam, 50 godina braka. Da? Sad smo imali, ali korona, virus malo je posmetalo, pa nisam mogu ništa da napravim, malo fešte, to je... Da se obilježi 50. godišnjica. Ne možete, ali kaže, djeca mi kažu da tata nije to prošlo, kaže, nemoj misliti da je prošlo 50 godina, to će biti... Može se ta fešta napraviti? Samo da prođe virus korona. Tako je. Možete i vam ako ćete malo... Može. Kako se je grijalo prije? Grijalo se, tu je bila drvena peća, tu se malo... To je jedino što fali, je li tako? Jedino to što fali mi sada da napravim, moramo zidat u zidu. Ne, zida. Ti kažeš drvena? Dobro, na drva. Na drva, ložila se na drva, ali zidana bila. Ciglom zidana. Čerpić. Ali i ovo je neka stara peć. A i ova pripada malo, ajde. Istoriji, jasno. Fijake. A ovdje? Ognjište je bilo, tu je bilo nas, zajednica je bila tude kao, bilo po 26 u kući i treba to na onoj peći u loncu jednome skuvat da se hrani. Onda je se tu veliki kotol pravio se i od toga se verige, to su vatra ložila i tude kotlić. Taj verige... ili moderno sa neki zovu kran, on se je mogao znači da se skloni kotao. I u tome se kuvalo se, kad je gotovo skreni se na stranu i onda hoćeš još malo, tamo ideš, onda kuvaš još tam na vatru i tako. Ali to je mogao ugrijati, naravno, znači to je slučaj. Ali ja, vam je spavaća bila za ruho. Spavaća za ruho? Ne, spavalo se i tu je se sklanjalo ruo, roba za svečanost. Ko je koristio stan? Stan je korišten, to je stan korišten, kao se, mi smo koristili, žena. Gdje mi ode se Ljubica sad bila tude? Jel koristi i dan danas to ili? Pa slabo se to koristi, samo se čuva se tako da se... Ima kocare onaj dan. Kocare ima, ja. Čuva se? To je se radilo, te ponjave. Ko je pravio ove ponjave? Vaša majka? Pa i žena i majka, ja. I žena je dosta tkala i radila, to je ona baš, ona je to radila. Stari alat, sve vaše, sve. Sve alat, to je nešto što su ljudi to zanemarili da uništi, ja to nisam dao da uništi. Ja nemam jednom šiša, moram nabaviti. Moraš. Razmijenit ćemo, kad nema kod tebe, onda ćemo... Za prvi škalac. Znači treba gore u kolekciju. Ja. Nije se koristio šiš dugo, jel? Pa nije, to sam ja pravio u firmi. To sam ja pravio rastavljeni, ali nije to. Vi rekao ste radili ste u Austriji. firma neka za pravljenje? Pa radio sam 20 godina na poljoprivredi, firma se ta zatvorila, onda sam 14 godina radio u Inoxu, firma Inox je radila kuhnje, sve živu, hotele, restorane i tako. U penziji ste sada? U penziji sam sada već. Zasluženo, kaže. Zasluženo, jasno. Hvala Bogu, neko stani ovako zdravlje, ne treba bolje. Da nam korona ode je bilo bi još bolje, da bolja komunikacija, da mogu djeca dolazi, da mi moramo djeci, ali eto, Bože moj, vada će Bog dati. Kako sad ovi penzionirske dane provodite? Pa, mogu ti kazat, što se tiče mene, meni je dobro, ali da čovjek penzionir, da zaradi ovdje penziju i da radi, da ovdje od ovoga živi teško. Meni je dobro. Vama je lakše? Meni je lakše, ja sam to prije obezbeđivo kad odem u penziju da mi bude dobro, meni je dobro. Ali kako sad ispunjavate dane? Poljoprivreda opet ili? Isto se tražim tu što ne trošim u kući terapije nikakve, lijekove nikakve. Ja kak sam evo 11 godina kak sam u penziji jedne tablete ne trošim. Ozbiljno? Jedne tablete, trošim sve normalno da se krećem u bašću, u voćnjak i šta ti ja znam. E to je to. Ljudima da iziđeš. Imate neke životinje? Pa imam 2 cuka, ništa više. Ništa, a ono je ostalo ništa, znači živina i... Ništa. Hoću da odmorite malo. Kad riješim, naveče i sutra odo tamo i odo. I to je to mi uživanje. Obišao sam svetišta i obišao sam svijeta, pola svijeta sam obišao što se tiče odočašća i ovako. I sada... Samo da ova korona prođe. Da se ponovo krene malo obići. Opet bila. Ovdje se gore, otvoreno meso, sušilo se gore. Suši se i sada? I sad se malo suši, ja. Vamo je bio špajec, vamo je voda bila, pitaju me unučadi. Djede kaže, gdje ste vi imali kupatlo? Pa reko, to je bilo i kupatlo, lavor, korito i umi se iziđe nužda vani. To je voda bila u vučijama, ovdje voda se nosila za pit, za kuvat i druge vode nismo imali. Ovo bi bilo za usprem, ona strana. Nije bilo danas da osjećaš ovako mesa koliko hoćeš kore. Bilo nas je puna kuća, svima pomalo komadića ako sjećaš i podijeli ono po ključ. Ovo je bilo kupatlo samo, ne veci. Ovo je kupatlo. Da. Veci je bio izvan. Znači vani. Znači... I da su rešetke tu da umre voda. Odvod. Pa kad se prospe voda tu ude i... Nizbrdo. Tako se rješavao prije. Tako je se bilo prije. Je li bilo teško tada živjeti? Pa mogu ti kazati, više je ljubavi bilo već sada ovi. Ja ne znam, falilo je dosta. Znam dobro ovi nestašica i Božji dođe da nemaš kruva, da moraš ići začuvati 20 kila brašna, da možeš na Božić ono da dočekaš, pa teško je bilo. Ali bilo je puno više pjesme, druženja, znala se familija više, jedni drugima odlaz, a sad je nešto sve ugaslo, sve to nešto. Drugačije, ali danas. Drugačije sve. A imamo, ne znam šta nam fali, ali nemamo ljubavi jedni prema drugima. Fali. Bliskosti one... Pa o tome se radi. Porodične, ne samo znači... U trenutku snimanja ove prelijepe stare kuće porodice Blažević, gospođa Ljubica je bila zauzeta da stane pred kameru u ovoj priči, ali to smo ispravili snimivši još jednu životnu priču bračnog para Nike i Ljubice Blažević, koji su se prisjetili mnogih svojih uspomena. Kako lijepih, tako jedne bolne koja je ipak zaslužila da bude tada spomenuta. I tako, ja vam od srca preporučujem da ostanete uz naš TV i YouTube kanal tatabrada.tv koji možete zapratiti i pretplatiti se za obavijesti svih naših novih i budućih priča koje vam svakodnevno donosimo. Hvala vam na podršci koja svakoga dana postaje sve veća i veća, a koju i mi kroz mnoge vaše pozitivne komentare, pozive i konstruktivne kritike sve više primjećujemo. Hvala vam!